Lipanj u Slavonskom Brodu živjet će u duhu dječjeg festivala. Drugo izdanje Malik dana svečano je otvoreno sinoć i to spektaklom kakav se rijetko može vidjeti. Za to su bili zaduženi gosti iz Novog Sada. Organizator Malik dana, kazališna družina Ivana Brlić-Mažuranić, svoje prijatelje pozvala da ovim vatrenim nastupom otvore manifestaciju. Radimo najviše vatru, ali eto, radimo i žonglu nevatrenim rekvizitima. Radimo štule, to ona nije spomenula isto, animaciju na štulama, na običnim, na jumping i eto tako, mislim. Idemo od festivala do festivala. Nije opasno, nije strašno. Da, sve je to veština, sve se da naučiti, ali veoma je zanimljivo. Bila mi je lijepo kad je bila batla. Kako ti je bilo? Dobro. Najbolje mi se svidjelo vrćenje kugle. Nije baš znanju mala je, Anglovi već uživaju. Zanimljivo je, trebalo bi češće nešto tako u Brodu. Meni je bolje ono kad su bile vatrene kugle, kad je stavio vatru u usta. Uz vatreni performans, mnoštvo posjetitelja ovog dječjeg festivala uživalo je i u podukama u žongliranju. Sve to uvod u Malik dane koje su iz kazališne družine iskoristili za obljetnicu važnog jubileja. To je 35 godina lutkarstva u Slavonskom Brodu. Sve počelo izložbom lutaka izvađenih iz arhive ovog vrijednog dječjeg kazališta. Ova lutka je u stvari zli lutak iz prve predstave koja je odigrana još 1981. godine. Znači, prva predstava koju je davnih godina scena lutaka Ivana Brlić-Mažuranić postavila u gradu Brodu. Ovdje na ovome, nazovimo to zidu, vidim kao onu traku filma i period od 30 godina. Gdje se ja recimo uključujem ovdje na nekoj polovici, tu je recimo vidite moju jednu od ključnih uloga, Vuk, zli Vuk iz Vuk i tri praščića. Pored mene, naravno, evo ga, ljepuškasti, simpatični div, naravno jednooki div, a moja uloga je bila, moja malenkost je bila u stvari igrati Vilibalda, jednoga tako simpatičnog farmera, a tu mu se pojavlju naravno Pluton i Maca, zavrzlame znamo oko te priče, naravno meni to je jedna od dražih predstava, pored Čarobnjaka i Zoza, začarnog violiniste, s obzirom da sam u igri od 93. godine, evo, do danas lijepi broj uloga se skupio. Skupina entuzijasta pokrenula je dječje lutkarstvo krajem 70. godina. Počelo je tamo negdje krajem 79. Ja sam bio u nekim političkim strukturama u Đuri Đakoviću kao djelatnik, pa smo imali samo problem kako zabaviti djecu. I sad se ja na jednom sastanku sjetio, pa idemo osnovati kazalište. E kad sam to predložio, onda sam i osnovao. Mislim, radio na tome, okupio ljude i tako je to bilo davni dan, tamo početkom 80. godina. To smo osnovali u suradnji sa društvom Naša djeca. Kakve su spomene vežu? Pa uvijek lijepe, to su bile lijepe predstave, lijepe turneje, druženja. I u samom dvorani društvo Naša djeca smo lijepo družili poslije proba i druženje u autobusu, pjevanja. I kad smo išli na sluk s djecom, imali smo djecu, pa smo tako pjevali u autobusu. Svakaki dogodovština, to su stvarno bilo interesantno. Nisam 35, ali eto recimo 33. Počela sam upravo sa što se dogodilo u Lutku. Tad sam imala prvu ulogu, to je bio Pasalik. Znači, to je moja prva uloga kad sam imala nekih 14-15 godina. Vrijednu izložbu ugostio je Muzej Brodskog Posavlja, a zaljubljenici u lutkarstvo moći će razgledati idućih dana, a drugi dječji festival Malik dani tek je počeo. Sve do kraja lipnja svojim će nas programima kazališna družina te njihovi gosti podsjetiti na najljepše bajke, igre i zabavu. Nije rezervirano samo za djecu, svi su pozvani.